Evo ovdje smo u Vukovaru, predstavili smo našeg kandidata za župana Nikolu Kajkića i našeg Franju Šoljića. Jučer smo predstavili Slavicu Majić u Brodu. Ovih dana ćemo predstaviti kandidate za župana Osječko-baranjske i gradonačelnika za grad Osijek. Za grad Vinkovci stranka Dom i nacionalno okupljanje u Slavoniji će postići velike rezultate. Imat ćemo dosta kandidata koji trebaju biti pobjednički kandidati, od našeg Ilije Nikolića iz Slatine, Osijeka, Osječko-baranjske županije, Vukovarsko-srijemske, Brodsko-posavske, Požeško-slavonske, evo da ne nabrajam dalje, neko ću Virovitičko-podravske. Gledamo da što širu frontu skupimo. U gradu Zagrebu ću podržati gospodina Tomislava Jonjića. Nadam se da će to preliti na cijelu Hrvatsku, jer mislimo da potencijal koji imamo svih 10 birača ne smije ovog puta biti uludo bačen i treba će skupiti sve snage, sve ljude da napravimo jedan reset, jer ne budemo li mi napravili reset, HDZ je istrošen, naš će crveni val taj zapljusnuti i prevaliti. Mi moramo dati sve od sebe zbog naše djece, zbog naših poginulih, da napravimo jednu branu koja će biti fronta i koja će biti novi početak Hrvatske na ovim lokalnim izborima, a nakon toga i na parlamentarnima i sve tako dalje. Hvala lijepo.